Posljednji srpanjski vikend radno je proveo odlični hrvatski kartingaš, član Creator Racing tima Leon Zelenko. Imao je vrlo važan nastup u Vranskom u susjednoj Sloveniji, gdje je vožena utrka bodovana za FIA CES prvenstvo srednjoeuropske zone i Sport Steel Cup. Leon nastupa u klasi Rotax Junior, a kao i obično njegov se trkači vikend sastojao od slobodnih treninga, kvalifikacija i nedjeljnih utrka. U svom stilu Zelenko je briljirao u lijepom karting centru smještenom 30 km od Celja. Nizao je prvo mjesto za prvim mjestom pri svakom izlasku na stazu i baš ga ništa nije moglo spriječiti na putu prema novoj pobjedi. Najviša stepenica pobjedničkog postolja bila je rezervirana upravo za njega i u konkurenciji FIA CES prvenstva i u konkurenciji Sport Steel Cupa, tako da je kući ponovno nosio zavidnu kolekciju vrijednih trofeja. Međutim, vjerojatno najvrijedniji od svih je osigurano mjesto na Rotax Max Grand Finals natjecanju, koje će se ove godine održati u prosincu u Bahreinu. Plasman na tu utrku bio je veliki cilj za Leona i njegovu ekipu, mehaničara Marijana Ganžulića, trenera Bena Đorđa, oca Daniela i ostatak obitelji, a sada s kartom za Bahrein u džepu mogu se posvetiti sljedećim nastupima. Od 12. do 15. kolovoza čeka ih nastup u Italiji, drugi ove sezone u prestižnoj FIA Karting Akademiji, na stazi Adria Karting Raceway.